Prema informacijama kojima raspolažu u MUP-u Unsko-sanskog kantona, do posljednjeg je sukoba među migrantima došlo zbog raspodjele zimske odjeće. Na lice mjesta upućeno je više policijskih službenika koji su spriječili daljni sukob te uspostavili narušen javni red i mir. Također dva lica su lišena slobode, oba su iz Irana i nad istima je zavedena kriminalistička obrada. Ukupno je od početka uspostave migrantske rute kroz BiH samo na području Bihaća registrirano oko 250 kaznenih djela i događaja s obilježjima kaznenog djela u kojima su počinitelji migranti, dok se podaci za USK tek zbrajaju. Poduzimanjem onih naših mjera i radnje, znači onemogućavanje dalje priliva migranata na području Unsko-sanskog kantona i stopa kriminaliteta i stopa javnog reda i mira i svih ostalih sigurnosnih događaja je u opadanju. No ne i normalizirana, potvrđuje posljednji izgred u Velikoj Kladuši, ali i zabrinutost roditelja zbog prisutnosti stranaca u neposrednom okruženju pojedinih škola. Traže pojačane policijske ophodnje oko škola tijekom, prije i poslije održavanja nastave. Taj isti akt, naš zaključak, proslijeđen je poreznoj upravi, proslijeđen je ovoj službi za strance i Ministarstvu sigurnosti. Imamo saznanja da postoji par lokacija gdje su smješteni ti ilegalni migranti. Jedan od zaključaka operativnog stožera za praćenje i nadzor migrantske krize u USK prije dva tjedna, osim otvaranja privremenih centara, podrazumijevao je i veće kontrole iznajmljivanja smještaja na crno. To je uz poslove registriranja migranata, izbjeglica i tražitelja azila u opisu zaduženja službe za poslove sa strancima. Sa aspekta bezbjedonosnog i uloge službe za poslove sa strancima i prije svega policije MUP-a Unsko-sanskog kantona reći da u kontinuitetu provodimo aktivnosti ovdje jedno 4 mjeseca i koje su dali odgovarajuće rezultate. Da mi apsolutno, kad je identitet u pitanju ljudi koji dolaze ovdje, apsolutno ne znamo o kome se radi i ko nam je sve to prisutno. Je li se uspostavom migrantskih centara u Bihaću i Velikoj Kladuši što promijenilo iz državne službe u čijoj je to nadležnosti, danas, na neradni dan, nismo uspjeli saznati. S druge strane, vezano uz konkretan događaj u Velikoj Kladuši, u MUP-u USK itekako se radilo. Mi smo se već jučer obratili službi za poslove sa strancima da se lica koja su identifikovana da su inicijatori ovog događaja isti izmjeste u Istočno Sarajevo, odnosno u imigracijni centar u Beljašu. Što s takvima biva nakon što ih preuzme ova služba, konkretan odgovor nismo dobili ni prije mjesec dana, kad je skupina od 8 migranata uhićena u Bihaćkim Borićima, nakon međusobnog obračuna u kojem je bilo i životno ugroženih.